Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem radim veliko jesensko čišćenje u kojem ću između ostalog s vama podijeliti kako možete na potpuno prirodan način učinkovito očistiti pećnicu i napu, napraviti univerzalno sredstvo za čišćenje koje ujedno savršeno odmašćuje kuhinske elemente i napraviti sapun za ruke s jesenskim mirisom. Ako vam se video svidi, ne zaboravite kliknuti palac gore, podijelite ga s prijateljima, javite mi se u komentarima, zapratite moj kanal za više mojih videa, a možete me posjetiti i na Instagramu za više mojih svakodnevnih sadržaja. I sad možemo krenuti. Jesen nam je konačno stigla i iako ima dosta sunčanih dana, jutra i noći su hladnije, ali sunčani dan, kao što je bio ovaj, je bio pravi blagoslov za jedno cjelodnevno jesensko čišćenje koje je meni obavezno na prijelazu iz ljetne u zimsku sezonu i obuhvaća nekoliko obaveznih radnji, prva od kojih je skidanje mrežica za komarce. Ja njih postavim na početku lipnja, tako da stoje na prozorima gotovo 4 mjeseca, za koje vrijeme se nakupe prljavštine, ne samo one same, već se skupi i na oknima prozora, a osobito na okapnicama, jer se na njima skupljaju ptičice koje ostavljaju nered. Koliko god su ove mreže spas u toplim danima, kad je sve rastvoreno i po meni su najučinkovitije sredstvo protiv komaraca i ostalih insekata, ja se uvijek radujem ovom danu kad ću ih skinuti, oprati i pospremiti. A budući da to podrazumijeva da prozori više neće biti rastvoreni, mogu u miru konačno oprati i zavjese i još ih takve čiste staviti na oprane prozore, milina. Zavjese ću odmah staviti prati u mašinu, a mrežice ću oprati ručno jer njih je vrlo jednostavno oprati. Prljavština doslovno odmah sklizne s njih, a nakon pranja ih je dovoljno samo nekoliko puta protresti i već su suhe. Ja ih svejedno ostavim preko noći da budem sigurna da su potpuno suhe prije nego što ih posložim jednu na drugu i pospremim ormar do sljedeće sezone. Planiram u posebnom videu s vama podijeliti kako ja perem bijelu, a i ostalu robu, pa neću sad ulaziti u to detaljnije. Dok su se zavjese prale, a mreže natapale, ja sam se bacila na sljedeći obavezni zadatak na prijelazu u hladniju sezonu, čišćenje radijatora, koje sam ove godine prvi put probala počistiti s parnim čistačem, kojeg sam nedavno nabavila, pa želim i to podijeliti s vama. Ovaj moj parni čistač je malen i maksimalno kapaciteta vode od 250 ml, što je za moje potrebe sasvim dovoljno jer sam htjela imati baš mali i kompaktan da ga mogu lako izvući kad mi zatreba za nešto brzinski počistiti, ali moram napomenuti da je to vrlo mali kapacitet za ovako veće radove kao što je čišćenje radijatora, jer mu cijeli spremnik ode na samo jedan radijator, što je malo iritantno jer između dva radijatora morate prvo čekati da se ohladi kako bi uopće mogli otvoriti poklopac da biste nalili novu vodu, a onda još treba čekati da se voda zagrije, ali u međuvremenu možemo raditi nešto drugo, tako da ni to nije toliko veliki problem. Da ne spominjem da se ovakav posao radi samo jednom godišnje, tako da ništa strašno. Ispod radijatora je nužno staviti neku krpu koja može upiti onoliko vode koliko ste ulili u čistač, jer će sva završiti na podu, pa da ne bi ispalo da imamo čiste radijatore, ali dignute parkete. Ja sam u svom prošlogodišnjem videu jesenskog čišćenja isto čistila radijatore, ali sam koristila četke, što ih je isto super očistila, što možete vidjeti po tome što prljavština koja izlazi zaista nije velika. Ali moram priznati da mi se ovaj način ipak više sviđa jer uključuje vodu koja vezuje mrskum i prašinu, pa ona ovdje ne leti posvuda. Ako želite vidjeti ovaj prošlogodišnji način čišćenja s četkama, stavit ću vam link ispod ovog videa. Parni čistač je također odličan jer rastapa neke tvrdokorne mrlje. Meni je rastopio čak i poneku preostalu sasušenu kapljicu od farbanja koji se dogodilo ni ne znam kad.
nakon čega je potrebno sve samo prebrisati krpom i to je to. Za tvrdokorne nečistoće na okapnicama mi je osobito dobro poslužio, također i za okna prozora. Ovdje ponovno napominjem na svoj prošlogodišnji video jesenskog čišćenja u kojem sam čistila i okna prozora i okapnice, pa ga svakako pogledajte ako nemate parni čistač, a tražite način kako njih počistiti. Prozore sam kao i uvijek oprala isto sa sredstvom kojeg sama radim, kojeg sam isto radila u videu, pa ću i njega staviti ispod ovoga ako vas zanima kako. Prejednostavno je, a toliko dobro opere prozore da ne može bolje stvarno. Evo vidite i sami. Kako sa sezonom zatvorenih prozora počinjem koristiti i napu, vrijeme je da i nju operem. Mi smo ovu našu kupili baš na početku prošlogodišnje zime, pa je ovo prvo pranje. Odlučila sam i ovdje koristiti parni čistač jer nema bolje za rastvaranje masnoće od vruće vode, ali ni to nije dovoljno za ovako tvrdokorne masnoće, pa sam mu htjela malo pomoći na način da sam filtre prvo natopila običnim deterđentom za pranje suđa koji sam razvodnila s malo vode kako bi ga mogla raspršiti, odnosno bolje rasprostraniti, za što sam koristila raspršivač. Deterđent sam ostavila jedno 10 minuta da djeluje, pa sam ga prvo rastopila s parom i potom sve dobro isprala s toplom vodom. Ako nemate parni čistač, možete primijeniti isto ovu metodu, tako da umjesto parnog čistača samo potopite filtre u zavreloj vodi s dosta deterđenta i po potrebi ih još malo iščetkajte. Usput sam u ladicu za omekšivač ukopala malo eteričnog ulja lavande da zavise mirišu po njoj kad ih stavim. I kad sam već krenula s napom, odlučila sam počistiti i pećnicu, pa vam donosim zaista najbolji prirodni način kako nju počistiti. Sve što će vam biti potrebno je soda bikarbona i voda, od kojih jednostavno napravite pastu koju obilno nanesete na sve površine pećnice, uključujući i staklene dijelove, odnosno vrata, i ostavite da djeluje jedno 20 minuta, nakon čega je pećnicu potrebno s tom istom smjesom izribati. Možete samo rukom, jer smjesa je sama po sebi abrazivna, ali ako su zaprljanja tvrdokornija, onda si možete pomoći s metalnom spužvicom. Samo budite nježniji na staklenom dijelu, da ga ne oštetite previše sa željezom. Budući da se pasta u međuvremenu osuši, dolijte malo vode kako bi se lakše rasprostranila. Kad ste gotovi, sodu obrišite sa suhom ili vlažnom krpom. Meni je za ovu svrhu odlična pelena, jer na nju odlično prijanja soda i velike površine, pa stvarno brzo pokupi svu smjesu. Za zadnju ruku, da tako kažem, dovoljno je prebrisati unutrašnjost vlažnom krpom, ali ja sam koristila sredstvo koje ću koristiti za čišćenje ostatka kuhinje, a u nastavku ću vam pokazati kako sam ga napravila. Mislila sam da će mi to sredstvo biti dovoljno i za vanjski dio pećnice, ali se pokazalo da su na njoj masne mrlje ipak tvrdokorne, pa ću to riješiti opet jednostavnim prirodnim sredstvom koji ću napraviti miješanjem sode bikarbone kao abraziva i deterđenta za suđe kao odmašćivača u pastu koju sam samo nanijela na površinu, lagano je istrljala krpom i obrisala. Kao što možete vidjeti, ovo sredstvo savršeno djeluje za odmašćivanje rosfraja i plastike, a također možete vidjeti uspješnost mog domaćeg prirodnog sredstva za čišćenje pećnice. Filtri za napu su se međuvremenu ocijedili i donekle osušili, pa sam ih vratila i krenula na čišćenje površina kuhinje sa ovim prejednostavnim, mirisnim, prirodnim, univerzalnim sredstvom za čišćenje površina, pa ću vam prvo pokazati kako ga napraviti. Sredstvo je na bazi alkoholnog octa koji je sam po sebi moćni čistač, ali ako ga još natopimo eteričnim uljem limuna i ružmarina, on postaje i odmašćivač, tako da ne bi mislili da ih stavljamo samo radi mirisa, iako je zaista nevjerojatno u kojoj mjeri njihov miris uspije nadjačati miris octa.
Potrebno je koru limuna ili u mom slučaju limete i ružmarin zaliti s octom i ostaviti da se natapa nekoliko dana. Ja ih ne volim ostavljati predugo jer mi u tom slučaju miris limuna i ružmarina više nije onaj svježi, a tih nekoliko dana je opet dovoljno da ružmarin i limun ispuste svoja eterična ulja. Nakon toga je ocet potrebno dobro procijediti i prebaciti u bočicu sa raspršivačem. Budući da se radi o octu, ja ga ne volim držati u plastici, pa sam tako u neuspjehu pronalaska velike staklene bočice s raspršivačem otkrila da raspršivač s ovakve plastične boce savršeno pristaje navoju ovakve male staklene boce, tako da je time moj problem bio riješen, a nadam se da sam pomogla i nekome od vas. I tako smo dobili univerzalno sredstvo za čišćenje svih površina. Moram napomenuti da ga nije potrebno razređivati i to da je rad s ovim sredstvom prava aromaterapija i ne možete vjerovati da je to zapravo ocet. Ali kako sam ja s njim prvenstveno planirala počistiti kuhinjske površine i fronte, ipak sam ga htjela malo pojačati na području odmašćivanja, pa sam mu dodala još malo eteričnog ulja limuna, što svakako preporučujem za ovu svrhu, jer kako ćete vidjeti kasnije, stvarno je napravio posao. Krenula sam s čišćenjem svih dijelova koje ne čistim redovno. To su prvenstveno donji dijelovi visećih elemenata, šipka na kojoj visi kuhinjski pribor i ona teže dostupna mjesta, a sredstvo je sve savršeno počistilo. Dovoljno ga je samo poprskati i samo jednom prebrisati. Može se ostaviti da djeluje neko vrijeme prije brisanja, ali meni to ovdje nije bilo potrebno. Možete vidjeti i koliko je učinkovit za pranje studopera i štednjaka. Samo se poprska i obriše. Ja ga za ovu svrhu koristim svakodnevno. Najveći izazov su ipak bile fronte kuhinje, jer moram priznati da njih stvarno rijetko čistim, jer je takva nekakva da se masne mrlje ni ne vide, iako ja znam da ih ima. Ja sam se baš potrudila da i vama dočaram s kakvom lakoćom je ovo sredstvo počistilo sve te masne naslage na ručkama i frontama koje ni ne znam koliko su tamo prije stajale. Još jedna stvar koju obavezno radim prije zime je čišćenje ovog podloška za cipele napravljenog od kamenčića na plastičnu podlošku, koji je fantastično rješenje za odlaganje mokrih cipela od bljuzge i kiše koja se ocijedi s cipela, a da one ostanu suhe. Ovo radim jednom godišnje, pa je dosta zaprljano, kao što možete vidjeti, ali je super to što se to ne vidi dok se kamenčići ne razmaknu. Također je super jednostavno za pranje, jedino treba paziti da kamenčići ne dodiruju direktno email od kade da ga ne ošteti, pa sam ja iskoristila plahtu koju sam koristila za čišćenje radijatora. Podložak se samo opere četkom i deterđentom, a kamenčići dovoljno samo vodom. Brzo se osuše, pa je potrebno samo pričekati da se ocijede i vlažnih se može vratiti na podložak jer se brzo potom osuše.
Zavjese su bile gotove i toliko su mirisale po lavandi da taj dan uopće nisam koristila aroma lampu. Ja ih vlažno objesim, što ih dodatno izravna, a ovako se osuše same još bolje nego da ih stavljam na sušilo. I sad kad sam dom pripremila za zimu i grijanje, mogla sam započeti sa svojim jesenskim aktivnostima, a prvo na redu su jesenski mirisi koje ne propuštam uglaviti gdje god stignem, naravno u hrani, piću, aromaterapiji, ali i u kozmetici, pa sam tako mirisima jeseni odlučila začiniti sapun za ruke. Ja inače koristim dozator koji radi pjenu, takve originalne možete pronaći u dućanu, a nakon što se potroše ga samo nadopunite s običnim tekućim sapunom kojeg razredite tako da mu dodate 2/3 vode. Ako ga želite zamirisati eteričnim uljima, najbolje je da je što neutralnijeg mirisa. Ja, na primjer, koristim prirodni tekući sapun na biljnoj bazi bez mirisa, a dodala sam mu eterično ulje mandarine, cimeta i klinčića i broj kapi smanjivala baš tim redom. Ne može jesenski od te kombinacije mirisa, jel da? Kako je zaista zahladilo, uz plahtu smo počeli koristiti i dekicu, što znači da je došlo vrijeme za poklon, pa sam još promijenila i posteljinu i time sam završila svoje jesensko čišćenje. Hvala vam što ste pogledali moj video i htjela bih vam zahvaliti na svim vašim divnim komentarima na koje više ne stignem sve odgovoriti, ali zato vam želim ovako dati do znanja koliko mi svaki pojedinačno znači, kako mi je svaka vaša lijepa riječ topla oko srca i koliko mi je drago što ste tu svi vi tako dragi ljudi i svih vas redom iskreno pozdravljam i vidimo se u sljedećem videu. Bog!